Evo, premijer je prethodno istaknuo i spomenuo ponovno paket mjera koji je na snazi od 1. travnja, koji je bio sveobuhvatan, koji je bio usmjeren i našim sugrađanima, ali i našem gospodarstvu. Tako se u tom smjeru idu i ove današnje mjere kada govorimo o naftnim derivatima. Prema tome, Vlada će, kao što smo to govorili do sada, pratiti situaciju i uvijek reagirati i biti potpora i našim sugrađanima i našim gospodarstvenicima. Međutim, u svemu tome treba voditi računa da su svi ovi poremećaji uzrokovani i globalnim kretanjima i situacijama na koje Vlada ne može direktno utjecati. U tom kontekstu vodit ćemo računa i o gospodarstvenicima, a i o našim sugrađanima, kao što smo to radili do sada.